Evo, dobar dan svima. Dakle, ovim putem želim izraziti zadovoljstvo, dakle, što je Most razotkrio ovu krađu u HEP-u i tim povodom, ali i povodom ovog zahtjeva za izvanrednom sjednicom Hrvatskog sabora koju nije dopustio predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković, prvo će se obratiti čovjek koji je hrvatskim građanima uštedio desetke milijuna eura otkrivanjem ove afere, jer je tek tada došlo i do promjene uredbe i do zaustavljanja ovoga što se događalo u samom HEP-u, a nakon toga će se u ime Hrvatskih suverenista, u ime Mosta obratiti Nino Raspudić, jer dobro vam je poznato da smo dogovorili suradnju, da izlazimo zajednički na predstojeće parlamentarne izbore i da smo tom suradnjom postali druga politička snaga u zemlji. Evo,